Dobrodošli u Pozitivno. Mnogi o demografskoj obnovi samo pričaju, no mi pokazujemo one koji to provode u praksi. Kolega Branko Dobrota vodi nas u grad s najmlađim stanovništvom. U Solinu, gradu koji već godinama nosi titulu grada s najmlađim stanovništvom, pozitivan prirodni prirast nije ništa neobično. Mi sufinanciramo, odnosno dajemo mjesečnu potporu svakoj obitelji sa četvero i više djece, sufinanciramo porodiljni dopust od godine do treće godine života također sa mjesečnim iznosom, čitav niz drugih programa i mjera. Evo prije nekoliko dana imao sam prigodu uručiti zaslužene našim mladim sugrađanima 150 stipendija uspješnim đacima i studentima. Sve su to mjere, rekao bih, koje su potrebne, nužne, ali rekao bih ipak da su one jedna nadogradnja onom temeljnom stvari, a to je da mladi ljudi, mlade obitelji, da bi ostali u Solini, ostali u Republici Hrvatskoj, moraju s jedne strane imati riješen posao i riješeno stambeno pitanje. Solinski su poduzetnici također zadovoljni gradskom politikom. Bez njihovih uspješnih tvrtki nema ni dovoljno radnih mjesta. Mislim da je Solin stvarno što se toga tiče top od samih ljudi iz grada koji su spremni saslušati, prvo o čemu pričaš i ako im se to svidi, ako imaš neki kredibilitet, pomoći kako god mogu kroz prizmu postojećih projekata infrastrukture koja se nudi i također Solinska porezna uprava. Kad si mladi poduzetnik, ti uletiš sve to skupa i nisi siguran šta bi treba plaćati, šta ne bi. Ljudi su bili iznimno susretljivi. Kad bi radili greške, zvali bi nas da ih popravimo bez da nas kažnjavaju. I sve u svemu, koliko god puta sam mora ići do njih i šta god sam treba pitati, sve je do sad bilo riješeno na najugodniji mogući način. I stvarno sam presretan i zadovoljan sa ljudima iz grada i porezne uprave u Solinu. Solin je super, zato što Solin je meni dao nekakva sredstva, onda sam ja imao prilike i kupiti opremu i preživiti i od nekakve svoje ušteđevine isfinancirati sve ove stvari državi. Ali u biti država bi to trebala riješiti odmah u startu, tako da mladi poduzetnici imaju manja porezna opterećenja, imaju manje davanja. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u Solinu je lani rođeno 94 djece više nego što je bilo umrlih, a od 30.000 stanovnika čak 6.500 su djeca, odnosno mladi do 18 godina. Građanke i građani Solina u prosjeku su stari samo 35 godina. Ako ne znaš tko si, doći će netko pa će ti reći da budeš ono što nikada nisi želio biti. Ova izreka je dobar podsjetnik na to kako trebamo čuvati svoje korijene. A prilog nam donosi Josip Stantić. Pa kako je sve počelo? Mene je naravno zanimala obiteljska povijest, povijest mojih predaka, ali neposredan povod su u stvari moja djeca koja bi prilikom posjeta Subotici uvijek znatiželjno pitala u koju školu išla majka, u koju školu recimo išao dida, i često puta su mi postavljali pitanja na koje ja nisam znao odgovor. Ta će znati želja djece vezano uz njihove korijene Ivana odvesti u Subotički povijesni arhiv radi potrage za podacima o brojnoj porodici Skenderović. Samo u Subotici ona ima nekoliko velikih obitelji. Bilo je jako puno Skenderovića, dakle od početka, znači tamo od kraja 17. stoljeća kad su se počele voditi matične knjige, ubrzo nalazimo Skenderovića, ima ih jako puno. Ima među mojim precima vrlo zanimljivih likova, kao što je recimo moj čukun dida Marko, koji je bio senator u 18. stoljeću. Zatim vrlo zanimljiva osoba je moj pradida Marko, koji je bio gradski općinar, dakle član gradske skupštine, i bio je u toj skupštini vrlo aktivan. Sugovornik navodi da je istraživanjima došao do podataka o posljednjih 6 koljena svoje obitelji. Najmlađe generacije napustile su rodnu Suboticu i žive u više gradova, uglavnom u Hrvatskoj. Zato su odlučili da veze roditelja, braće i sestara ne smiju biti prekinute. Pokupljamo se da se družimo jer svi smo iz drugih krajeva Srbije, Hrvatske, i naši roditelji su rođeni tu u Subotici. Pa zanima me ovaj kraj gdje su naši roditelji odrasli, kako je to prije bilo, kako su živjeli. A zbog čega, što kažu mama i tata? Zašto ih dolazite u Suboticu? Da se vidimo sa svojom obitelji i da se igramo i družimo. Bez obzira kaj su neki od tih ljudi doista već godinama ne žive u Vojvodini, iako su
ponosni na to, jako puno ističu to. Mislim da je to dio njihove tradicije i komunikacije koje se prenijelo i na djecu i nadam se da će se prenijeti i dalje i zato mislim da jako je važno i bitno da se drže skupa bilo gdje da jesu. Skupovi svih obitelji nastalih od šestero braća i sestara održavaju se najmanje jedan put u godini. Oni najstariji kažu da im je srce puno, jer živost i brojnost potomaka jamac su opstanka Skenderovića. Za ovako druženje, slaganje je potrebna dobra volja svih šest i ne samo šest, nego i onih ostali šest i oni ostali koji dolaze iza toga, da shvate prednost toga druženja. Cilj je da naša djeca kada dođu u Suboticu, kada dođu u ove krajeve, da se osjećaju kao doma, jer oni jesu doma, jer naši stari su ovdje živjeli, naši stari su gradili ovaj grad, gradili su mukotrpno ove zgrade, radili su na njivama od Tavankuta preko Pavlovca do Bikova i mi želimo da naši mladi kad dođu tu bilo kojim god prigodom, da se osjećaju kao doma. Naša gošća je australska Hrvatica Ina Vukić. Vi ste autorica najčitanijeg bloga o Hrvatskoj na engleskom jeziku. Pa o čemu pišete? Blog se zove Hrvatska, rat i budućnost. A on je, ja obično svaki tjedan, pošto mi je ciljem na drugu, treću, četvrtu generaciju Hrvata u svijetu iz engleskog govornog područja i šire, i onda zapad, pišem, izdvojim svaki tjedan, izdvojim jednu ili dvije teme od značaja za Hrvatsku, bilo da to nešto iz vijesti ili iz povijesti i tako dalje, kako bi se približile aktuelne stvari koje se tiču Hrvatske i koje utječu na razvoj demokracije i razumijevanje svega što je bilo, osobito Domovinskog rata, tako da je to ta glavno da jedan članak ili dva tjedno koji mora biti šire, on je specifično pisan za ljude koji nisu toliko upućeni u istini o Hrvatskoj i događaje, pa onda uvijek su malo širi i objašnjavanje i povezice sa tim, sa člankom gdje se može ići dalje i pronaći dalje detalja. Kada ste počeli pisati blog i sa kojim ciljem? 2011. sam počela, a povod je bio taj, ne samo što je zapadni tisak engleskog govornog područja često krivotvorio činjenice, osobito što se tiče Domovinskog rata i razvoja u Hrvatskoj. I to sam primijetila preko mladih koji bi čitali New York Times ili London Times ili ne znam, The Australian ili tako strane velike novine. I onda bi oni diskutirali sami sa sobom, to su 20-godišnjaci, 30-godišnjaci. I onda bi se ja uplela u njihove diskusije i rekla, pa to nije tako. To baš nije tako, tako je tako. Evo, to možete provjeriti tamo. I onda su me u stvari ti mladi zamolili da pišem na engleski. I tako je postao najčitaniji blog o Hrvatskoj. Tako je postao. Prvoga je promovirala Europska unija, blogeri. To je bila, nisam bila prva, ali mislim da sam bila jaka što se toga tiče. I onda je onaj London School of Economics, škola ekonomije, oni su citirali često. Chicago Times i tako razne novine su ga promovirali. Jer je bio jedan novitet. Jedan novitet i sada je u stvari, jer baš uzme jednu temu koja je veoma bitna, bilo da se radi o razvoju demokracije, o tome što se događa u društvu, u Hrvatskom i tako dalje. Tako da se to raširilo veliko. Kolika je čitanost vašega bloga? Čitanost je tjedno oko 900.000. U samoj Hrvatskoj ima oni koji prate 143.000 ljudi. Tako da je nekada pređe milion, na primjer, kad je bila inauguracija predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, to je bilo svijetu
jako zanimljivo i onda je bila golema. Tako kad su neke takve stvari, onda prođe milion na tjedan. Kakvi su odjeci bloga, što vam kažu čitatelji? Čitatelji, u stvari zbližila sam se dosta sa trećoj, četvrtoj pa i petoj generaciji Hrvata u svijetu. I oni podupiru i uvijek kažu kako to nisu znali, nisu bili svjesni ovoga ili onoga. Ali je postao jedan na primjer, servis interesa za državljanstvo. Onda mi pišu i šalju na stotine e-maila, da to ima dnevno. Onda mi pišu da ih mole me, da recimo nisu uspjeli nigdje drugdje pronaći, gdje pronaći papire pradjede ili prabake ili bake u Hrvatskoj, kako bi se, tako da je to postao jedan servis u pozadini za pomoć našim generacijama u svijetu. Tako da odjek je izvanredan, baš izvanredan. Nisam se nadala. Kako se zove vaš blog? Blog se zove na engleski Croatia, the war and the future, ili Hrvatska, rat i budućnost. Dakle, ona uzima u obzir razne teme, od gospodarstva do zakonodavstva, do rata, do povijesti, dakle, opširno, tako da svaki tjedan odaberem neku temu koja je u stvari vrvi po Hrvatskoj, koja je veoma bitna za hrvatsko društvo. I onda ja izaberem jednu koju mislim da će se moći približiti dobro tim ljudima koji žive vani. Ja. Vi živite u Australiji. Koliko Australci znaju za Republiku Hrvatsku i koliko poznaju Hrvate? Hrvati uživaju veoma pozitivno mišljenje Australaca. Mnogi su se Hrvati doprinijeli razvoju australskog društva u svim granama. Ima mišljenje u Hrvatima kao ekstremistima što je vladalo tijekom 60-ih, 70-ih. To se dosta razvodnilo. Ali sama činjenica što Australija misli o Hrvatima može se vidjeti na početku rata domovinskog. Australija je bila prva vaneuropska zemlja koja je priznala Hrvatsku. Znači, to je zahvaljujući najviše lobiranju Hrvata iz Australije. Onda su, konkretno mene, ja sam bila visoki državni službenik, mene su pustili 4 mjeseca da se uspostavi diplomatska mreža Hrvatske i konzulati i veleposlanstvo kad se to izgrađivalo i uspostavljalo. Tako da je to sama jedan odraz što Australija misli. U Australiji su mnogi Hrvati se ističu u svim granama života. Tako da je, ono, prijateljski i poštivajući. Pisanje bloga nije vaš glavni posao, vi radite u zdravstvu, pa što radite? Blog je kao drugi posao, no nije plaćen. to se otprilike odvija po noći i u slobodno vrijeme. Po danu ja sam glavna izvršna direktorica vladinih usluga za mentalno zdravlje i invaliditet, što je povezano sa zdravstvom, ali je i odvojena grana za sjeverni dio Sidneja, što je ogromno područje. Tako da sam, to je moj glavni posao. Da. Idemo se malo prisjetiti svjetskog nogometnog prvenstva i drugog mjesta Hrvatske. Kakva je bila situacija u Australiji tada? Ono nije pridonijelo koliko je opravdano australski stav prema Hrvatima, jer su, na primjer, to osobno znam i vidjela sam da su čak, kad je Hrvatska igrala protiv Engleske, da su se mnogi Englezi ili Britanci, da bili Škoti ili Irci, opredijelili za Hrvatsku, a ne za Englesku navijati. Tako da je to bilo svugdje po vijestima i prepoznat, brand. Hrvatska je u sportu. Ja mislim da je to bio jedan vrhunac gdje se je Hrvatsku
prepoznano kao jedan brand, brand u sportu i determinacije i snage i volje i takmičenja ako hoćete. Da. Komunicirate s mnogim ljudima iz cijelog svijeta. Kakav je potencijal hrvatske dijaspore za neku moguću pomoć ili suradnju sa Hrvatskom? Potencijal je golem. Kao prvo, mi smo ga vidjeli tijekom rata dok se stvarala Hrvatska, on je golem. Jer Hrvata je skoro isto, Hrvata do određene broj generacija vani je isto toliko koliko je ovdje. Taj potencijal je golem. I on se može, bilo da je to direktna pomoć, bilo da je to investicije, bilo da je to indirektna pomoć, na primjer humanitarna pomoć ili doprinje Hrvatskom crvenom križu ili Caritasu i tako dalje. Dakle, ja mislim u zadnjih par godina se budi sve veći broj one druge, treće generacije koje se žele uključiti ili se vratiti, pa se stvaraju nove udruge čiji je cilj pomaganju ili surađivanju ili povezivanju sa Hrvatskom, tako da to je jedno područje koje se mora iskoristiti jer smo jedno tijelo, trebalo bi biti jedno tijelo. Dijaspora tijekom rata je bila dio Hrvatske, nama se nije govorilo vi tamo, nego mi smo, svi smo mi, a sad je već vi tamo, a mi ovdje. To je jedan koncept kojeg se treba riješiti i treba malo bolje integrirati to tijelo hrvatskog naroda. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama. Pozdrav. On je izvrstan maketar i vrijedan sakupljač baštine svoga kraja. Zato je Zrinka Krešo s veseljem napravila ovu priču. U središtu mjesta Hrašće postavljene su velike jaslice. Izradio ih je Josip Slanec. Vrlo često ljudi stanu s automobilima i slikaju se uz njih. Da samo znaju kako u susjednoj kući postoji mali muzej gospodina Josipa, zasigurno bi i tu imali što fotografirati. U ovoj kući je živjela jedna cura koja je danas moja supruga. I kad sam ja počel tu hodat i već ozbiljnije se govorilo o svadbi, svim tam, tu je bilo toliko starina da ja nisam mogao prek toga preći i poslije nas kuća ta dopala. Ja sam te sve starine sačuval, obnovil, uredil i tako sam ja počeo se baviti turopoljskom baštinom. Mene jako zanimalo, najviše zanima što najobičniji čovjek, ne ono bogataši kaj su imali nešto raskošno svim tam. Mene baš zanima obični krevet, kinderbed stari, psiha stara. Mene stari namještaj zanima, a posebno me impresioniraju stare građevine. Znači drvene kuće, čardaki, krušne peći, štale i ostalo. I ovo što vidite tu, ja to radim onak kako su nekad stari ljudi delali. Prva drvena kuća koju je izradio bila je ova. Stalno je prolazio pokraj nje i promatrao je, a onda je jednoga dana stao. Ja najprije objekt snimam s dalekoga, da ga vidim čitavoga. I onda jednu stranu, drugu, treću i sve strane i svaki dio posebno. Znači prozor, vrata, stepenice, to su većina rezbarena vrata i sve, moraš svaki dio baš dobro poslikati, jer nema ništa to sve u glavi imati, jer je to puno detalja i tako. I tako su se počele nizati kuće i crkvice. Evo ova drvena ljepotica koju mi zovemo turopoljska ljepotica, ona je tu u susjednom selu u Velikoj Mlaki. Ona je zaštićeni spomenik, ne znam koja u Europi čak, i tu jako mnogo ljudi dolaze autobusima i razgledaju ovo ono. I ja sam odlučio i nju napraviti. I ja mislim da je svaki dio identičan kak je i ovaj na pravoj crkvi. Odranska crkva nije drvena, ali joj svejedno Josip nije mogao odoljeti. I tu je bilo mnogo posla.
jer svaki ukras treba vjerno prikazati na maketi. Izradio je rodnu kuću koje nažalost više nema, ali su mu u sjećanju ostali svi detalji. Mene to sve impresionira kako stari majstori sa oskudnim alatom i sve, kako su oni izrađivali prave građevine, stvarno prave građevine koje sam ja zavolio i ja mislim da ću još, dok god budem zdrav, da ću nešto raditi jer još imam dosta ideja. Makete u starinskom ambijentu pun su pogodak. Drveni namještaj i drvene kuće dobra su kombinacija. Među posljednjim radovima ova su svečana pogrebna kola. E, tu je bilo dosta posla. No može se, samo strpljivo i polako. Kada se spoje htjenje i znanje, tada i besplodni krš postane plodan. Kolega Božo Vodopija rekao mi je kako ima prilog baš na tu temu. Žilavka i blatina, lozni i vinski simboli Hercegovine, zahvaljujući modernim tehnologijama i ljudima željnima rada i znanja, prepoznate su i među najizbirljivijim svjetskim vinoljupcima. Ivan Zadro iz Domanovića u suradnji sa širokobriježajnom Ilijem Komićom Crncem uspio za ta vina sa lodnovskog dekantera donijeti najvrednije platinaste nagrade. To je naše su autotone sorte koje su koje nemaju nigdje više u svijetu nego kod nas. I mi to njeguje. Ova vinarija 80% je žilavka i blatina, a 20% ima ostali sorata kao Chardonnay, Merlot, Cabernet. I željeli smo da radimo, da vidimo usporedbu kako to svijet radi i kako to izgleda. I onda smo primijenili to na žilavku i blatinu koja je pokazala izvanredne rezultate. Poznata njihova vinarija je po tome što uz moderne bače od inoksa i hrasta kvalitetno vino čuva u starim betonskim bačvama, a vrhunska vina u slavonskoj hrastovini. U najveću hrastovu baču u Bosni i Hercegovini stalo je čak 16.230 litara vrhunske blatine. U vinariji godišnje prerade 50 vagona grožđa koje dobiju s 40 hektara vinograda. Na mjestu ovog vinograda prije 10 godina uspijevale isključivo makija i tu su bili oskudni pašnjaci. Vinarija Zadro je kultivirala 24 hektara toga zapuštenog zemljišta i na njima podigla nove vinograde. Na isti način misli kultivirati još 80 hektara prostora. Trenutno se nalazimo u vinogradu Boguševac na lokalitetu sela Trijebanj, općina Čapljina. Trenutno je završen gnojidba stajskim gnojivom kojim inače svake godine isključivo tvrtka nagnojava svoje vinograde. U periodu smo priprema nekakvih rezidbe. Za rezidbu se koriste strojevima pred rezačima koji zamjenjuju velik broj težaka, a radnike sve teže pronaći. Ove godine su šećeri na tim područjima 25, 24, 23, to su izvanredni rezultati koji su bili koji prekrasni. Mi ne možemo nikad špricati posle 12 sati. Znači. Tu uvijek puše ili sa Veleži ili od Mostara vjetar, strujanje zraka. Znači, to je minimum je tu, ne mogu reći sad, ne mogu tvrditi ekološki u nas još to se ne prati da je to ekologija, a skoro ekologija. Pošto su naši nasadi uglavnom na nadmorskoj visini od 430 metara, imamo zaista parametre 23% šećera, a 5,5 do 6 ukupnu kiselinu. Dakle, i prije svega što je za mene kao tehnologa bitno da je grožđe, bilo žilavka ili bilo koje drugo ili blatina, fenološki zrelo, dakle da bude baš za proizvodnju vina. Ja uvijek kažem 90% je onoga što je u vinogradu, dakle, a 10% je našeg školovanja i dorađivanja vina. U svakom slučaju, prilikom same berbe grožđa, dakle, vrši se odmah selekcija grozdova i za žilavku CZ i za blatinu CZ. Ili, kako bi to Ivan Zadro rekao, ako ti je Bog dao dobro grožđe, ti se potrudi napraviti dobro vino. E, oni su se doista potrudili. Sada će nas kolega Martin Lukavečki malo odvesti u povijest, no neće biti sam, ima on mlade pomagače. Naselje Visoko općinsko je središte u Podkalničkom kraju Varaždinske županije.
Belina lipa zasađena u 13. stoljeću i gotička crkva Presvetog Trojstva ukrasu mjesta. Naša je priča o osnovnoj školi. Od brojne aktivnosti učenika posebnu pozornost privlači arheološka i etnografska zbirka. Priče iz Čanjeva, uredake učeničke zadruge, a motivi arheološki predmeti pronađeni na istoimenoj utvrdi iz 15. stoljeća. One nam govore kako su ljudi u povijesti živjeli i pokazuju nam njihove načine života. Brončana ruža Vjetrova dragio je predmet. To mi je baš zanimljivo, zato jer uvijek si razmišljam kako su se ljudi na taj način snalazili u vremenu i prostoru. I baš mi je lijep taj prizor. Etnozbirka u velikom je predvorju učenicima svakodnevno na oku. Stotinjak predmeta podsjetnik je mladima na težački život njihovih predaka. Je li to zanima učenike? Pa zanima neke učenike. Tu umjesto da skaču, oni dođu malo to pogledaju. Je tebi to veseli? Pa da, zato jer dobro da to isto nije zaboravljeno. Više toga zapravo i nema, to je zapravo i već izgubljeno. Još imamo tu zbirku i još nešto bake imaju doma. Zbirka znači mnogo, puno toga upravo iz tog razloga što evo ga, djeca kroz nju mogu naučiti o povijesti malog čovjeka, kako se je nekada živjelo, upoznati povijest svog vlastitog kraja o kojoj evo ga, ne uče mnogo u svojim školskim klupama. Prostor školske knjižnice svojevrsni je muzej. Arheološka istraživanja na lokalitetu utvrde Čanjevo počela su 2003. a školi su povjereni na čuvanje vrijedni predmeti. Pa možete vidjeti tanjure, keramičke pločice, reljefni pečatnjak, noževe i posude uglavnom. Geografska grupa često je bila na iskapanju, pa su učenici imali zapažen uspjeh na državnom natjecanju u ekokvizu. Od izložaka posebno je zanimljiv husarski mač, pronađen gotovo neoštećen. Mene ova arheološka iskapanja zanimaju zato jer bez toga ne bi mi znali kako su prije na utvrdi Čanjevo živjeli i što su radili. Koliko to zanima druge učenike? Pa mislim dok dođu u knjižnicu ovi manji, onda njih to više zanima nego veće. Što misli, zašto? Pa mislim da su manji više značajni da imaju bujnu maštu. Osnovnu školu pohađa 150 učenika, a 2019. obilježit će 160 godina djelovanja. Što je specifično svakako ove škole je da su tu prvu školu izgradili sami mještani svojim radom i svojim novcem. Što znači da su davne generacije ljudi prepoznale da nema napretka zajednice ako u tom kraju nema škole. Visočki je kraj 40 km udaljen od Varaždine i Zagreba, pa stoga u školi nastoje djecu zaokupiti raznim aktivnostima. Mikroškolu nastojimo oformiti što veći broj grupa izvan nastavnih aktivnosti, dodatne nastave, kako bi im upravo u školi dali sva ona možda razvili možda interese koje ne mogu razviti kroz nastavu. Osnovna škola u Visokom danas je moderna učionica i pokretač mnogih aktivnosti mladi u visočkom kraju. A oni na najbolji način vraćaju dug precima koji su unatoč siromaštvu prije 160 godina podigli temelj škole u zalog bolje budućnosti novih naraštaja. Dragi gledatelji, evo jedne misli za kraj. Uvijek je vrijednija jedna ruka koju ti netko pruži kada si na dnu, nego stotine koje te grle kada si dobro. A vi i dalje budite uz nas. Pišite nam i šaljite mailove na adresu pozitivno@hrt.hr. Potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.